Glava 26. U početku carovanja Joakima, sina Jozijina, cara Judina, dođe ova riječ od Gospoda govoreći. Ovako govori Gospod. Stani u trijemu doma Gospodnjega i govori svim gradovima Judinim koji dolaze da se poklone u domu Gospodnjem sve riječi koje ti zapovjedam da im kažeš. Ne izostavi ni riječi. Ne bili poslušali i vratili se svaki sa svoga zloga puta, da mi se sažali sa zla koje im mislim učiniti za zloću djela njihovih. Reci im dakle, ovako veli Gospod, ako me ne poslušate da hodite u mom zakonu koji sam stavio pred vas, da slušate riječi sluga mojih proroka koje vam šaljem, koje slah za rana jednako, ali ih ne poslušaste, učinit ću s domom ovim kao sa silom i grad ovaj daću u prokletstvo svim narodima na zemlji. A svećenici i proroci i sav narod čuše Jeremiju gdje govori te riječi u domu Gospodnjem. I kad Jeremija izgovori sve što mu Gospod zapovidi da kaže svemu narodu, uhvatit će ga svećenici i proroci i sav narod govoreći, poginućeš. Zašto prorokova u ime Gospodnje govoreći, ovaj će dom biti kao silo i ovaj će grad opustjeti da neće u njemu niko živjeti? I skupi se sav narod na Jeremiju u dom Gospodnji. A knezovi Judini, čuvši to, dođoše iz doma carskoga u dom Gospodnji i sjedoše pred nova vrata Gospodnja. I rekoše svećenici i proroci knezovima i svemu narodu govoreći, ovaj je čovjek zaslužio smrt, jer prorokova protiv ovoga grada kao što čuste svojim ušima. Tada progovori Jeremija svim knezovima i svemu narodu govoreći, Gospod me posla da prorokujem protiv ovoga doma i protiv ovoga grada sve što čuste. Zato popravite putove svoje i djela svoja i poslušajte riječ Gospoda Boga svojega i sažalit će se Gospod sa zla koje je izrekao za vas. A ja, evo sam u vašim rukama, činite od mene što mislite da je dobro i pravo. Ali znajte zacijelo, ako me ubijete, krv pravu svalit ćete na se i na ovaj grad i na stanovnike njegove, jer doista Gospod me posla k vama da govorim sve ove riječi da čujete. Tada rekoše knezovi i sav narod svećenicima i prorocima, nije ovaj čovjek zaslužio smrti, jer nam je govorio u ime Gospoda Boga našega. I ustaše neki od starješina zemaljskih i progovoriše svemu zboru narodnom i rekoše, Mihaja Morašćanin prorokova u vrijeme Ezehije cara Judina i govori svemu narodu Judinu i reče, ovako veli Gospod nad vojskama, Sion će se preorati kao njiva i grad će Jeruzalem biti gomila kamenja i gora ovoga doma visoka šuma. Je li ga zato ubio Ezehija car Judin i sav Juda? Nije li se pobojao Gospoda i molio se Gospodu? I Gospod se sažali i radi zla koje bješe izrekao na njih. Mi dakle činimo veliko zlo dušama svojim. I još bješe jedan koji prorokova u ime Gospodnje. Urija, sin Semejev, iz Karijat Jarima. On prorokova protiv ovoga grada i protiv ove zemlje isto onako kao Jeremija. I kad ču car Joakim i sve vojvode njegove i svi knezovi riječi njegove, traži ga car da ga ubije, a Urija čuvši poboja se i pobježe i dođe u Egipat. A car Joakim posla neke u Egipat, Elnatana, sina Ahoborova i druge s njim. I oni izvedoše Uriju iz Egipta i dovedoše ga k caru Joakimu i ubi ga mačem i baci tijelo njegovo u groblje prostoga naroda. Ali ruka Ahikama, sina Safanova, bi uz Jeremiju, te ga ne predaše u ruke narodu da ga pogube.